Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine. Supruga Slobodana Samardžića, Nada Samardžić, 20 godina čeka da se kaže gdje je tijelo njenog supruga. Izgubila je svaku nadu da će na ovaj način doći do istine. Ne trebamo mi da kopamo Sarajevo. Možemo da ga kopamo od Bembaše do Vrela Bosne i ništa naći nećemo. Mi treba da pitamo one koji to znaju. Ovo je mali grad, u ovom gradu se sve zna. Ovaj grad zna gdje su ubijeni iz Sarajeva. Riječ je o primarnoj grobnici u kojoj su tijela bila ostavljena, a kasnije izmještena, kažu u Institutu za nestale osobe Bosne i Hercegovine. Ovo mjesto je poznato, znači najmanje nekih 5-6 godina, ali nije prvi puta je sada našlo do dokaza da je grobnica stvarno tu. Udruženje porodica nestalih Sarajevsko-romanijske regije sa predstavnicima Instituta za nestala lica Bosne i Hercegovine traga za oko 40 Srba sa područja Alipašinog polja, čija su tijela, kako tvrde, prenesena na druge lokacije i sakrivena. Iskopavanje na ovom lokalitetu uslijedilo je nakon iskopavanja na trgu Zavnobiha.